Može. Evo, dobro večer svima, dobrodošli. S nama je trener gospodin Ante Čačić, pa da ne duljimo, može odmah kratki komentar večerašnjeg susreta i pobjede Dinama. Pa dobro, ovako, uvjetničeno na brzinu poslije utakmice mogu čestitati svojim igračima, naravno kompletnom okruženju na utakmici, na jako dobroj predstavi Dinama. Dinamo je danas izgledao onako kako bi ja otprilike želio da bude. Znači, momčad koja u prvoj minuti nastoje staviti igru pod kontrolu, a iz toga dolaziti u prilike. Momčad koja treba u datom trenutku znati i pod navodnicima i trpiti protivnika. Sve smo to danas imali. Mislim da je bilo jako važno da smo u utakmicu ušli relativno mirno, da smo se nastojali kroz pas konektirati i da smo na taj način došli do potrebne sigurnosti i u pasu. Posljedica toga je par dobrih akcija do gola. Na posljedku fantastična asistencija Petkovića za vodeći izgoditak. Moram reći da sigurno da nam i u prilog išlo isključenje njihovog branića, ali imamo česti slučajeva da upravo momčad koja ostane bez igrača zna napraviti probleme. Mi to jednostavno nismo dozvolili, igrali smo jako pametno drugo poluvrijeme, čuvali smo loptu, bili smo strpljivi, kad se god otvorila mogućnost da možemo groziti gol, to smo i činili. Postigli smo još dva zgoditka, možda smo mogli još pokoji, bilo je prilika, ali ponavljam, Dinamo kakav ja želim, ali prvenstvo nije gotovo, još su ispred nas dvije utakmice, držimo razmak od drugoga kao i prije ove utakmice, dobivena su značajna tri boda i veseli da smo te bodove osvojili na način koji jesmo. Imamo ispred sebe tjedan dana i vjerujem i nadam se da ćemo se uspjeti pripremiti na adekvatan način, znači na primjeren način, i da u Šibeniku pokušamo učiniti sve da zadnja utakmica bude promocija novog starog prvaka. Hvala treneru. Evo, možete krenuti s pitanjem. Zadnje prvenstvo Petkova prije kraja matematički 2012. godine. Hvala na podsjetniku, a sad je slučaj malo drugačiji. Ma, vidite sami da kad pogledate cijelogodišnju ligu i natjecanje u toj ligi, u lize znači dosta je hirovita, bremenita, nigdje se ne mogu naprijed upisivati bodovi, biti sigurni. Ja sam zaista oprezan kad se radi o toj utakmici. I učinit ću sve da momčad ostane mobilna, da budemo do kraja ozbiljni. Ako to tako bude, onda predmijevam da bi trebali biti sretni nakon te utakmice, zadovoljni. Hvala, može. Gospodine Čačić, prvo čestitke. Evo, kažete i sami, dobili ste priliku riješiti sve u Šibeniku, pa da to bude u zadnjem kolu protiv Hajduka promocija, da ne bude stani pani. Dinamo večeras odlučan, rekao bih i nabrijan. Vjerujem da bi bio nabrijan ovako i onako na Osijek, no koliko je možda u svemu tome kumovalo i da ste, vjerujem, saznali rezultat Hajduka u Rijeci, je li vas to možda još podiglo, jer vaš se momčad zaista s tim nekim imperativom jako dobro nosila? Pa da, ja sam im i rekao da smo mi ti koji odlučujemo u vrhu ljestvice, da je sve na nama, da je ispred nas 9 bodova, da ne očekujemo da netko za nas odrađuje posao, i mislim da nam je taj rezultat išao u prilog. Mislim da da. Hvala. Može iduće pitanje? Gospodine Čačić, kako ste motivirali Brunu Petkovića? Jel se smije znati koji su to razgovori vođeni prošli tjedan, to jest ovaj tjedan? Pa gledajte, ja sam tu vrlo kratko s njima svega, faktički četvrtak, znači dva tjedna je bilo u četvrtak, znači 17 dana. Ja sam njega kroz svoje upite, kroz treninge, kroz trenažni proces nastao dovesti u stanje kad sam smatrao da može biti pravi. Odgovorio mi je zaista na pravi način i danas je odradio utakmicu, mislim da ne sjećam se kad je tako izgledao, ali očekujem od njega da nastavi na isti način. Hvala. Može. Gospodine Čačiću, ono što se primijetilo i u drugom poluvremenu, rekli ste, kontrolirali ste rezultat, ali se vidjelo da su igrači željeli pokazati taj gard pobjednika i željeli su postići što više pogodaka. Vjerujem da je zbog toga bila zaslužna i bučna podrška publike. Apsolutno, napomenuo sam to i poslije Lokomotive da mi je žao, jer smo imali tamo zaista fantastičan
support, ta potpora koja je bila i tamo, međutim naša prezentacija je bila prvo poreme, ja bih rekao, nikakva, a drugo poreme je bila jalova, ali nije me to obeshrabrilo, znam koji su razlozi bili, nastali smo kroz ovaj tjedan, kroz treninge ispraviti, razgovarali smo dosta detalja iz igre i evo danas smo pokazali da, odnosno momčad je pokazala da ima gard prvaka, da ima gard pobjednika i ova pobjeda sigurno puno znači u tom kontekstu. Može. Evo, poštovanje, Mišić je dobio treći žuti karton, bez njega idete u Šibenik, koje su, ajmo reći sada, 7 dana prije opcije za njegovu poziciju? Dobro, Mišić je zaista jedan od krucijalnih igrača za lijepljenje naše igre. Međutim, rekao sam i samim dolaskom ovdje u ovoj našoj slačionici ne postoji ni jedan igrač koji ne zavređuje ovdje biti. Očekujem da će kroz tjedan dana, kroz ovaj tjedan koji je ispred nas, kroz ovih par treninga naći adekvatno rješenje da u Šibeniku budemo opet ozbiljna momčad, da budemo momčad koja diktira tempo, koja kontrolira situaciju i nadam se da ćemo doći i do željenih zgoditaka koje bi nam potvrdila naslov. Hvala. Imamo li još neko pitanje? Ako nema, to bi bilo sve. Hvala na dolasku. Hvala puno.